Paljen Isus i Marija, lijepo vas pozdravljam. Ja sam Don Dario Ćorić, gost predavač sam Hrvatskog nadzemlja. Tema je Lito, odmor od Boga. Srijeda, 19. lipnja, u splitskom sjemeništu, s početkom u 20 sati i 30 minuta. Sve vas rado pozivam da dođete na ovaj susret. Jedva čekam Lito da se odmori s Bogom.